Blaženi Augustin Kažutić, prvi hrvatski blaženik. U župnoj crkvi na Zagrebačkoj peščenici koja nosi ime ovog blaženika, prošli tjedan svečano je proslavljen njegov blagdan. Središnje euharistijsko slavlje predstavio je monsignor Mile Bogović, gospičko-senjski biskup u miru. Augustin Kažutić odjednom se našao, ne smiješ preći preko granice, doći među svoje ljude, doći u svoj Zagreb, doći u svoju Hrvatsku, nego moraš nekamo drugamo. I papa ga je premjestio u južnu Italiju i tamo je bio ostao tek godinu dana, dovoljno da veliki čovjek pokaže se pred ljudima da je Božji čovjek, da je sve čovjek. Jer nakon što je on umro, počela su se čudesa zbivati na njegovom grobu. Kao biskup zagrebački ostavio je veliki trag. Uveo je originalni zagrebački obred. U katedrali je također uveo zajedničko moljenje časoslova, te je održao dvije biskupske sinode. Posebno se zalagao za siromahe. On je izgradio školu, tad reformirao, bio posebno osjetljiv za siromašne. Blaži Augustin Kažutić nije siromaštvo, kako bi rekla, pretvorio nekakvu ideologiju. I sam na kraju krajeva je živio kao redovnik, kao dominikanac, znači živio od zajeta siromaštva i poticao je tadaše dominikance da budu vjerni tome zajetu siromaštva, da ne posjeduju. Blaženi Augustin Kažutić je trezveno i tekako razlikovao i stao u obranu da crkva ima pravo imati na svoju imovinu, ali u smislu za opće dobro, za uzdržavanje siromaštvih potreb. Znači, crkva ako ima dobro, to nije zbog imanja, nego to je jednostavno zbog svoga poslanja, da može pomoći. Znači, kao sredstvo, znači ne kao cilj, nego kao sredstvo za ispunjenje svoga cilja i poslanja. Ispred župne crkve blaženog Augustina Kažutića nalazi se predivna fontana koja u sebi nosi zanimljivu simboliku. Naime, predaja kaže kako je za vrijeme gradnje Zagrebačke katedrale zavladala velika suša, te se po zagovoru biskupa Kažutića na današnjem trgu Bana Jelačića pojavio izvor vode, danas svima poznati Manduševac. Ali za mene on je prije svega svetac, ako smijem kažati, on je svakodnevnica. Svetac on je svakodnevni čuda, on je maleni čuda. On je jednostavno čuda u hodu, koji mi jednostavno ne vidimo, a koji dan se događa u našem životu po Božoj milosti. A ta čuda se događa po vjeri, po ustrajnosti i postojanosti u vjeri. Znači u tom svom životu, s svojim idealima, s svojim vrijednostima. Mislim, on je zapravo blažan, on se kaže da će bio kao sjeme koje je posijano, zasadito, koje je jednostavno tiho, jednostavno klije, da donese rod, puninu. Blaženi Augustin Kažutić, istinski velikan je crkve u Hrvata, čiji životni primjer trebamo upoznati i slijediti.